U 17 časova vjernici Crnogorske pravoslavne crkve naložili su banjak ispred dvorca kralja Nikole. Arhijepiskop Crnogorske pravoslavne crkve Mihajlo, u poslanici koju je pročitao Relja Dedejić, član odbora Crnogorske pravoslavne crkve za Bar, poručio je pored ostalog da smo svi sinovi i kćeri jednog Oca nebeskoga, djeca jedne zemlje i neba, i ocijenio da bez Crnogoraca ne bi bilo Crne Gore ni Crnogorske pravoslavne crkve. Nek nas gaze radi svojih ličnih interesa i razapinju nas na krst kao nekad Božijeg sina Hrista na stolici Svetog Petra Cetinskog u Cetinskom manastiru, izrazu moći i autoriteta Crnogorske države i njenom simbolu, ne sjedi njegov nasljednik, poručio je arhijepiskop Mihajlo. On je između ostalog kazao da vjeruje da su Crnogorci svjesni vlastitog raspeća. Božić vam ne može čestitati onaj koje je srca nečistog, ispunjenog mržnjom, zlobom i klevetom i u službi širenja nacionalne i vjerske mržnje, koja je još uvijek nekažnjena. Ruku nečistih od rušenja i devastacije crnogorskih svetinja, crkva i manastira i crnogorski političari vrijeđaju državu Crnu Goru, a njen noseći stup Crnogorsku pravoslavnu crkvu žele da istisnu kako bi nestao Crnogorci. Sa ovog mjesta im poručujemo da mi znamo da dok traje naše raspeće, jača naša hrišćanska snaga, razum